Moramo naglasiti, ovaj skup nema politički predznak. Poticaj za njega je došao od samih građana koji su zabrinuti ovakvim razvojem događaja, a osobito načinom na koje se vrše izmjene prostornih planova koje bi trebali prvenstveno biti transparentni, dakle vama vidljivi prije nego što se donesu. Jel' tako? Isto tako, voljeli bismo naglasiti da ovaj prosvjed nije protiv obnove hotela Belvedere, naprotiv. Mi smo za zaštitu interesa i prava građana grada Dubrovnika. Po procjeni policije, na mirnom prosvjedu na Viktoriji okupilo se 100 Dubrovčana, najviše stanovnika Zlatnog potoka i Svetog Jakova. Izražavajući tako svoje nezadovoljstvo zbog najavljenog ukidanja postojećeg DPU-a Belvedera i izmjena GUP-a grada Dubrovnika. U ime okupljenih medijima se obratio predsjednik gradskog kotara Ploče, Srđan Obad. Pa evo, ovo je mirni prosvjed građana, jedan od alata demokracije da se može utjecati na odluke gradske uprave i odnosno da zajedno svi sudjelujemo u donošenju odluka i uređenja prostornog plana u Belveder. Ovom prigodom se zahvaljujem svim građanima, ne samo Zlatnog potoka i Svetog Jakova, nego koji su nam dali podršku. Tako isto sugeriram da sutra dan u svojim kotarevima, kvartovima mogu isto tako nešto poduzeti na vrijeme da bi imali normalne uvjete za život. Prosvjednici su jasno artikulirali poruke onima koji donose odluke. Evo što ih najviše brine. Pa tu je najviše to što nije transparentno. Mislim da bi prije svega trebalo građanima pokazati taj novi GUP i objasniti. Jer nisu svi u toj branši da mogu shvatiti o čemu se tu radi. To je, ja mislim, zadaća gradskih otaca i grada Dubrovnika da se građani pravovremeno informiraju kako bi mogli pokazati svoju prosvjednu notu ili zadovoljstvo vezano za novi GUP koji bi trebao biti. Put Vlaha Bukovca u biti treba biti u potpunosti javni put cijelom svojom dužinom, a to da pojasnim građanima nije do raščela Belvedera, nego skroz do kraja Belvedera. Ujedno je to i pristup javnom pomorskom dobru koji smo mi do sad koristili i koristimo ga već jedno stoljeće. Zabrinutost građana izaziva i helidrom koji će im osim oduzetog životnog prostora smanjiti i kvalitetu života. Konkretno on je na nastavku gore ulice Frana Supila, to je ono kraj, ljudi će ga znati najbolje kraj Mačkog grada, malo gore poviše, mislim da to isto nije primjereno pošto ovo naselje da nam sad prelječu helikopteri poviše glave i ne vidim baš neku svrhu toga svega. Ono što građani žele prije nego se krene s radovima na hotelu, da im se riješi problem parkinga, butige i još neki gorući problemi. Pa mi smo imali prijedloge, ali od obećanja se ne živi bez daljnjega. Mi bi htjeli isto tako da to bude na točki dnevnog reda gradskog vijeća ta garaža i projekt garaže. Mi smo dali prijedlog da se to radi na dnu Zlatnog potoka gdje je ona stijena, to je gradsko zemljište. Gradonačelnik i gradske vlasti su to obećale, ali opet se prvo radi prema investitoru, a ne prema građanima. Mislim da mi ipak zaslužujemo da se prvo nas zadovolji, pa onda možemo zajedno i surađivati i na kraju krajeva uživati u ovome predjelu Zlatnog potoka, Svetog Jakova i hotela Belvedere. Što je najbitnije i što je nešto zdravo, trebalo bi stvarno glasačko tijelo koje je izabralo tu vlast ima pravo na svoj glas. I evo, možete ovo snimiti. Grad Dubrovnik priopćenjem za javnost podržao je demokratsko pravo građana na mirni prosvjed, ali istaknuto je da su u javnost plasirane iskrivljene činjenice i lažne vijesti. Ne znam što su to lažne vijesti, ja definitivno nisam stavio tu dokumentaciju koja je priložena uz točke 4, 5, 6 dnevnog reda na sjednici gradskog vijeća i smatramo i podržavamo potez gradonačelnika što je to trenutno stavio sa strane dok se ne ispitaju vlasnički odnosi. Tek onda možemo pristupiti uređenju. Isto tako se trebaju odrediti granice pomorskog javnog dobra i ostale stvari koje su potrebne da bi se pristupilo gradnji, odnosno podržavanje ovoga novog GUP-a. Prosvjednike je podržao i predsjednik Dubrovačkog SDP-a. Ovdje nije samo poanta Belvedera i promjena prostornih planova. Poanta je da smo svjedoci ugrožavanja svih javnih prostora i zelenih površina
koji je omogućio GUP. Znači, takav GUP je zapravo jedan alat zadovoljavanje profita privatnih građevinskih lobija. Prostor kao takav kojeg mi nudimo i koje je doživljaj tog prostora kojeg mi nudimo na turističkom tržištu, da ljudi dolaze ovdje, doživaju ovom šarmu i iskustvu grada. Danas možete samo doživljava ljeti ekstremne gužve i prenatrpanost. I tome nema, nažalost, kraja. I zato smo se, mi kao građani i ja, normalno kao predstavnik jedne političke stranke, okupili ovdje da pošaljemo poruku da tome treba stati na kraj. Ovdje je stvar konkretna da mi u vijećnici radimo prenamjenu jednog zemljišta koje je bilo sportskih sadržaja u turističko naselje i time mi dodajemo ogromnu vrijednost investitoru. Sad, što građani trebaju dobiti za uzvrat? Trebali bi po nekakvom političkom djelovanju dobiti nekakve druge benefite. Trebali bi dobiti nekakve sadržaje javne, garažu, uređenje okolnih ulica. Ova dole ulica Vlaha Bukovca je zapravo potpuno van funkcije. Ali tko će to napraviti? Opet grad javnim novcima. Sve to što opet mi pogodujemo, ulazimo u interese investitora. Između svih transparenata i poruka istaknuo se duhoviti aktivistički moment Lovre Peovića. Što nam je zapravo htio poručiti? Pa evo, plakat Maknimo mačke, mislim, to je, nema to veze s mačkama, međutim 30 godina niko se ne brine o tome prostoru i evo sada mislim da je pravo vrijeme kad se investira, znači, hotel Belveder, da se ne ponovi još jedna Marina Frapa, ovaj put da investitor stvarno napravi nešto i grad zajedno s njime i da se tamo napravi jedan lijepi javni prostor. Stoga se nadamo da će gradska uprava imati sluha za zahtjeve građana. Eto, to bi bilo sve od moga izlaganja. Bravo. Jedan pljesak za vas sve. Hvala što ste došli. Živjeli 100 godina.